Ipak nije sve tako crno, rekao je Goran Aleksić iz udruge Franak. Nakon temeljitijeg proučavanja objave Vrhovnog suda kaže, jasno je da još ništa nije riješeno za 55 tisuća dužnika koji od banaka traže 3 milijarde eura preplaćenih rata i kamata. Pravno shvaćanje o pravima potrošača na punu restituciju nakon konverzije na Vrhovnom sudu nije donesena. Kada će biti donesena, na koji način, nitko ne zna, jer se očigledno suci na Vrhovnom sudu ne mogu međusobno dogovoriti. Očigledno je da su se posvađali oko toga. S Vrhovnog suda ne stižu dodatna pojašnjenja što objavljena pravna shvaćanja znače za potrošače koji su napravili konverziju u eure. Doznajemo da je od 22 sudaca na glasovanju o slučaju bilo njih 20, a četvorica su bila suzdržana. Nisu podržali prva dva mišljenja, da dužnici nemaju pravo na potpuno obeštećenje od banaka i drugo da imaju pravo na potpuno obeštećenje. Izglasali su samo treće, da dužnici imaju pravo na zatezne kamate. Pravnica koja je izborila prvu presudu u slučaju Franak u korist dužnika također objašnjava da to znači da Vrhovni sud dugo očekivanu odluku o obeštećenju uopće nije uspio donijeti. Nijedno pitanje nije dobilo pozitivan odgovor i u principu je sad začekati da se donesu odluke pod te dvije pojedinačne revizije u kojima su sadržana ta dva pitanja i onda ćemo vidjeti što će pisati u revizijama, da li potrošači imaju pravo na obeštećenje ili nemaju pravo, pa sukladno tome će netko pisati ustavnu tužbu ili potrošači ili banke. Hrvatska udruga banaka iz stajališta Vrhovnog suda iščitava da dužnicima nije dozvoljeno obeštećenje i da je konverzijom kredita i švicaraca u eure to pitanje već riješeno, da su obeštećeni u iznosu od milijardu eura. Ne samo da su cjelokupno obeštećeni, nego su i dovedeni u ravnopravan položaj sa korisnicima drugih kredita. Zaključno, rekla bih da smatramo da jučerašnji stav negativno utječe na razinu pravne i investicijske sigurnosti, a što se banaka tiče, one će razmotriti daljnje mogućnosti i pravna sredstva koja su im na raspolaganju. Kada bi dužnici dobili povrat samo zateznih kamata, Aleksić iz udruge Franak kaže da bi to bilo 5-10% od ukupnog iznosa za koji su oštećeni. Kako objavljena pravna shvaćanja moraju na kontrolu službe evidencije sudske prakse Vrhovnog suda, nada se novom glasanju. Fale nam dva suca u principu i s vremenom će možda shvatiti neki od njih što to znači puna restitucija, što to znači kad se proglasi ništetnost ugovornih odredaba, što to znači po zakonu o obveznim odnosima, što to znači po pravu EU-a. Ja sam i dalje optimist da će se to riješiti u našu korist. Prema pravnim stručnjacima, konačnu sudbinu potrošača koji traže obeštećenja nakon konverzije vjerojatno će razriješiti suci koji će odlučivati o reviziji dvije konkretne presude u slučaju Franak. Jedna presuda bila je u korist dužnika, druga u korist banaka. Koju presudu Vrhovni sud potvrdi, ta će biti upisana kao primjer za buduću sudsku praksu. Marina Barukčić, Al Jazeera, Zagreb.